Gradonačelnički kandidati i nositelji lista u utrci za gradsko vijeće na birališta su došli bar na izgled dobro raspoloženi, a svi su uvjereni u dobar rezultat. Danas je u Osijeku osvano jedan lijep dan. Mislim da smo mi u predizbornoj kampanji pokazali jedini istinski pravu želju za promjenom. Nadam se da će to Osječani prepoznati. Grč u želucu navodno nema ni bivši osječki gradonačelnik Anto Đapić, a ne strahuje ni da će se na rezultat u Osijeku odraziti neuspjeh HSP-a na parlamentarnim izborima. Za one smo izbor imao loš osjećaj, za ovo imam jako dobar osjećaj i posve druga vrsta je kampanje, a konačno i u onim izborima Osijek je bio svjetla točka na tim izborima i onda smo pobijedili na gradskim izborima. Ono čega su se svi političari plašili jesu najave da će na birališta izaći mali broj birača, jer su građani zasićeni stalnim preslagivanjima vlasti. Ja bih prvo volio da izađe, da Osjećani izađe u što većem broju i da evo ovi drugi izvanredni izbori budu rezultat u konačnici volje i želje građana grada Osijeka. Dobrom se rezultatu nada i predsjednica osječkog SDP-a Biljana Borzan, no konačni ishod izbora nije željela prognozirati, jer smatra da joj pri tome ne bi pomogla ni staklena kugla. Zaista ovi izbori su takvi da je teško bilo što prognozirati s obzirom na situaciju. Nakon 3 mjeseca ponovno imamo izbore. Nadam se da to neće demotivirati Osjećane. O koalicijama će, kažu političari, više razmišljati večeras nakon objave rezultata. Popravni ispit za Osjećane. Građani su na birališta od 7 do 19 sati dolazili samo s jednom nadom, da se neće ponoviti situacija iz studenog, kada se političari nakon izbora nisu mogli dogovoriti oko konstituiranja vlasti. Vjerujem da neće. Da sad trezne glave, ali će sad nešto smisliti. A mislim da je veći red. Da je to sramota je najveća što može biti, pogotovo za nas. Građane Osijeka, da je to bacanje novaca. A na kraju, valjda, ima i Boga. Pa ne znam, ali se neće svađati više. Očekujem da će biti bolje, nadamo se. Ali, ne znam, pokazat će šta će napraviti. I više vjerujem da znate mladima. I volila bi da stari budu primjeri, da pokažu mladima nešto, da mladi ostaju na površini. Pa da će na koncu sastaviti tu vladu gradsku, pa da na koncu nešto i odradi se od svega toga što imamo masu tih problema u gradu da bi se nešto riješilo. Nije bitno, malte neko će biti, važno da na koncu tu godinu dana neko to odradi, taj posao. Na birališta je do 11 sati izašlo nešto više od 13% birača, što je za 5% manje nego u studenom. Ukupno je 111 birališta u Osijeku, a pravo glasa ima 102.744 birača. Za njih se bori 7 stranačkih lista, 2 koalicijske te 1 nezavisna. Tko je dobio povjerenje građana vidjet će se i za 21 sat, kada su prvi neslužbeni rezultati.